Kada je Yang Li Wei, prvi kineski astronaut, izašao iz svoje kapsule, novinari su za njega imali samo jedno pitanje. Je li istina da se kineski zid vidi iz svemira? Yang je odgovorio, nije. I tom jednom riječu raspršio je kineski ponos kako je veliki zid jedino djelo ljudskih ruku vidljivo iz svemira. Vidljiv ili ne, Van Li Chan Cheng ili zid od 10.000 lija još uvijek je najogromniji od svih orijaških građevina svijeta. Samo je uz veliku dozu imaginacije moguće pojmiti kako je ljudskoj vrsti uspjelo sagraditi nešto tako ogromno.